Nakon uspješno odrađene adventske akcije najma živih božićnih drca, gotovo polovicu istih drca vraćeno je u dvorište pulske Herkulaneje na Valmade. Građani su obje ručke prihvatili ovu inicijativu Herkulaneje i grada Pule i uspješno pridonijeli zelenim blagdanima. Shodno najavama, protekla dva tjedna drca su se planski sadila na lokacijama pulskih dječjih vrtića Montezaro, Izvor, Veruda, kao i dnevnog centra za rehabilitaciju Veruda i dvorište Down sindrom centra Pula te u 6 pulskih osnovnih škola. Više o svemu donosimo u nastavku emisije. U dvorištu dnevnog centra za rehabilitaciju Veruda i dvorištu pulskog Down sindrom centra posađene su 4 jelke, a sadnju su zalijevanjem potpomogli korisnici centra koji su s oduševljenjem dočekali ovu akciju. Sadnja se odvijala i u pulskim dječjim vrtićima Montezaro, Veruda i Izvor. U dvorištu dječjeg vrtića Izvor Kamenjak posađena su 2 drvca. Jako smo ugodno iznenađeni i oduševljeni ovom akcijom, voljeli bi da bude toga više, pogotovo jer smo mi rado primamo bilo kakve donacije, pogotovo kad je u pitanju sadnja biljaka i stabala, jer već smo imali par akcija sličnih i evo nikad dosta, tako da jako nam je bilo drago i djeca su oduševljena. Ukrašavali smo ga, igrali smo se oko njega, dosta toga. A kako će se najmlađi brinuti o drvcima? Zaljevat ćemo i... Čete ga redovno zaljevati? Da. Stabla su sadila i djeca iz osnovne škole Veli Vrh i talijanske osnovne škole Giuseppina Martinuzzi. Cilj ovog projekta je između ostalog podići svijest djece te pokazati kako svaki pojedinac ima priliku samo malim okretanjem svojih svakodnevnih navika biti dio pozitivnih promjena koje imaju veliki utjecaj na zajedničku budućnost, ljepši grad i čišći okoliš. Kako djeca reagiraju na ovakve akcije? Pa moram priznati da je reakcija iznenađujuće dobra već u onoj prvoj fazi kad smo krenuli u najam, gdje je stvarno odaziv kako građana pa tako i medija bio vrlo velik, što nam je osiguralo zapravo vidljivost i ovaj naš cilj odgovornih postupanja s otpadom. Djeca vidjeli smo i u vrtićima, evo sad i u školama reagiraju jako dobro. Djeca su presretna, sve ono što je van nastave, van učionice, njima, kod njih izaziva zadovoljstvo, radost i njima je to škola za život. Evo, da li su djeca baš sama sadila, da li su im pomogli, kako je to izgledalo? Ne, nisu djeca sama sadila, pomogli su im djelatnici Herkulaneje i na tome im se zahvaljujem. Oni su ipak maleni da bi uspjeli iskopati rupu u toj zemlji koja je toliko ugažena. Osnovna škola Veli Vrh ove se godine prijavila za status eko škole, a sudjelovanje u ovom projektu je samo jedan korak bliže njihovom cilju. Sad trenutno sade petaši, a nakon toga idemo posaditi kod prvašića, jer nam je intencija da svake godine za 100. dan škole prvašići posade svoje stablo. Što djeca mogu naučiti od ove aktivnosti? Pa mogu puno toga naučiti, o čuvanju okoliša, mogu naučiti o tome kako čuvati stabla, kako ih ne uništavati, kako brinuti o njima. Prvašići će konkretno kroz 8 godina, koliko budu boravili ovdje u ovoj školi, pratiti sadnju, odnosno rast tog stabla, brinuti se o njemu, zalijevati, obrezivati sve što bude trebalo. No ima i jedna novost. Uz samu sadnju stabalca, evo školi ponudili i kompostere, tako da će ova škola i još i druge škole koje su se priključili akciji krenuti i sa kompostiranjem, odnosno sa proizvodnjom vlastitog komposta. Djeca nisu mogla sakriti oduševljenje. Kako vam se sviđa ovo stablo što sade? Super. Pa super. Da? Super. A kako je to stablo, znaš ti? Kao neko drvce, božićno drvce. Da ga kiti za Božić? Pa, ko zna? Da, može. Da. Akcija se nastavila u pulsko-italijanskoj osnovnoj školi Giuseppina Martinuzzi, koja kroz razne projekte surađuje sa Herkulaneom. Učenice 7. razreda posadile su borove i na taj način naučile o važnosti zelene površine. Stabla služe da bi mogli disati. I isto ovako pored cesta, što više stabala da izgleda ljepše i ne ovako sivo od ceste.
U zadnje vrijeme se stalno režu šume i zato je bitno da imamo što više stabala za više kisika i za naše zdravlje, pogotovo jer su stalno auti oko naše škole, pa je dobro da sadimo i naučili smo da ne traje puno da pomogneš malo napraviti nešto oko škole. Evo, da si ti naučila? Pa ja sam naučila da trebamo onako malo izaći van iz kuće, da ne budemo samo na mobitelima, da se podružimo sa prijateljima i da radimo nešto što volimo. I to uz put pružamo kao pomoć našoj prirodi i kad sadimo stabla i druge biljke, to proizvodi kisik, naravno nama treba kisik. Aktivnost je popratio njihov profesor prirode i biologije koji raznim aktivnostima tijekom školskih sata podučava učenike o važnosti ekologije i njihove uloge u tome. Aktivnost je bila jako zabavna za učenice jer one su takve učenice, više vole ovako neke praktične stvari nego u razredu raditi. Tako da i to je dio školstva, znači da ne budu samo u klupama da uče i to, jer neki put to može biti nekim učenicima dobro, nekim malo manje dobro. Eto, takve učenice ko što imamo na grupi više vole praktično i to ih je bilo jako zanimljivo. Sadili smo lipe prethodno, danas smo sadili ove, ali i voćke, znači gledamo da bude što više tog biodiversiteta u našem u okolištu škole, tako da i buduće generacije imaju, znači, od voća do da imaju jedno mjesto gdje mogu na otvoreno se osjećati. Možda neki put kada je lijepo vrijeme i kada im je možda malo preteško biti u razredu, da se osjećaju bolje na otvoreno. Učenici osim sadnje naučit će kako održavati biljke koje se nalaze u školskom vrtu. Osnovna škola Šijana u svom je dvorištu udomila 7 božićnih drvca. Sadnja se odvijala u sklopu predmeta domaćinstva, gdje učenici između ostalog uče o uređenju okoliša. Koliko i što zapravo za djecu znači ovako jedna praktična nastava u prirodi? Dakle, nisu samo u školskim klupama i ne čitaju to iz knjiga, nego u istinu to provode. Naravno, znači to je ono najbitniji dio cijele ove priče, da oni izađu vani, da su prvenstveno na svježem zraku, ali i da njeguju uređenje i važnost uređenja i vanjskog prostora, da se upoznaju sa različitim biljem, sa različitim alatima, da isprobaju kako nešto posaditi, da isprobaju iskopati rupu, evo, napuniti rupu zemljom, tako on, to je nešto što ih evo čini najsretnijima. Zašto smo danas ovdje kraj škole? Da bi mogli posaditi stabla. Koliko je važno da posadimo stabla? Ne znam. Za šta nam stabla služe? Za čuvati prirodu, da priroda bude veća i da bude ljepša. Danas vam je učiteljica, prije nego što ste krenuli sad iz stabla, objasnila je neke korake. Da. Ko je zapamtio te korake? Ja. Ajde, tebe nismo još čuli. Prvi korak je da su označili kao di trebaju posaditi. Onda drugi korak je bio kao da su počeli kopati rupu. Treći korak je lopata. Četvrti korak je izvaditi ovo kao iz posade i peti korak je posaditi u zemlju. I šesti korak staviti zemlju natrag i malo potapšati. Odlično, kako se zoveš? Sergej. Sve si to danas zapamtio? Da. A recite nam, da li vi doma sadite nešto sa roditeljima? Da. Posadila sam, mislim nisam doma, ali sam posadila kod bake. Posadila sam ljubičice i posadila sam sa nonom kukuruz. Ja sam kod bake kad sam imala 7 godina, išla sam saditi cvijeće kod bake u vrt i ako baka bude opet išla tamo, onda ću ići s njom i opet ćemo posaditi nešto. Osnovna škola Šijana od Herkulane također je dobila kompostere. Danas ćemo dobiti komposter kojeg ćemo smjestiti unutar školskog dvorišta i djeca će aktivno moći odvajati isto otpad, znači u taj komposter i nakon marende.
Važno je naglasiti kako su učenici navedene škole već vrlo dobro upoznati s kompostiranjem i odvajanjem otpada. Ja sam kod one sadio salatu. Dobar. I ona ima kompost, onaj kao onaj spremnik za kompost. Ja stavljam kompost unutra. Što znači kompost? To je ona kao zemlja, kao imamo taj spremnik, kakav je to, i onda stavljamo sve ostatke od svega. I onda se napravi nekakva zemlja koja se stavlja za posaditi biljke. Odlično. To je jedan način da čuvamo prirodu. Koji su još načini da čuvamo naš okoliš? Ne bacamo smeće. Ne bacamo smeće. Pošumljavamo šumu. I da ne zagađamo, da ne pušimo i da... Ne bacamo cigarete i smeće. I sve što zagušuje prirodu. Da. Važno je da i odvajamo otpad. Da. Znate li odvajati otpad? Da, plastika u žutu, u plavu papir i kartona, u zelenu mješano, otpad. Ne, u plavu je mješano, a u zelenu papir. Ne, u plavu papir i kartonu, u zelenu je hrana i sve to mješano, u smeće. U zelenu ide hrana, i ono sve. Jabuke, to ide u smeđu. Da li doma vi isto tako se trudite kad nešto pojedete, pa gledate di ćete šta bar? Ja imam kante. Da, mi imamo kante kod kuće. Pa žuta pa plava. Mi imamo kante zelena pa žuta pa plava i onda odvajamo otpad. Ali mi smo si napisali na kantama što piše, jer ja inače sam, kad smo imali sve smo bacali u jednu i onda smo shvatili da je to krivo i onda smo kupili kante za odvajanje. Jer smo dobili kante za naplaćivanje. I onda... A mi imamo... kante dole i onda baba bi lijepo spremio plastiku, mislim spremio mi vrećicu i onda na vrećicu napiše šta i onda ja bacim, ako je karton samo istresem iz vrećice. A što kada se nalazimo ovako u parkiću i sad nemamo negdje zabaciti otpad, šta ćemo učiniti s tim? Uzet ćemo, stavit ćemo. Polako, evo da čujemo nju malo. Uzet ćemo i ponijet ćemo kući i baciti u smeće. Kako se ti zoveš? Tesa. I još nisam vas čula. Stavit ćemo u torbu, u ruksak ili u džep i onda ćemo donijeti kući i baciti u smeće. Okay. Je li vaša imena? Marlena. Marlena. Dori. Ok, evo, hvala vam puno, sve znate, vi ste odlični. Hvala. Osnovna škola Veruda udomila je 5 stabala koje su krasile domove tijekom novogodišnjih blagdana, a sada će krasiti zelenu površinu osnovne škole Veruda. Herkulanea je naš jako dobar suradnik, već više godina surađujemo, pomažu nam u održavanju okoliša, doista imamo velik teren oko škole, oko 11.000 kvadrata ukupno, tako da je potrebno održavati, rezati travu, zovemo ih kada su gosjenice na stablima, zovemo ih ako imaju određenu hortikulturu da nam doniraju ili daju za sadnju škole, održavanje našeg vrta, tako da su doista dobri suradnici, pohvaljujem sve njihove suradnje i usluge. Danas smo posadili 5 stabala, jelkica koje su eto u nekim domovima krasile novogodišnji period, a sada će krasiti naš vrt. Koliko zapravo za učenike znači ovako jedna praktična nastava da oni izađu iz školskih klupa, ne samo da uče iz udžbenika o sadnji stabala? O, to im je najljepši dio nastave. Oni jako vole izići i vidjeti neku praktičnu stvar koja se događa oko škole. Imali smo u listopadu na dan učitelja također jednu ekoakciju čišćenja uređenja dvorišta, sadnja cvijeća, također u suradnji s Herkulaneom i tu su bili jako, jako angažirani i zadovoljni. Izađu sa svojim grupama, vrtlarima, ekolozima u dvorište, počiste, odrade što treba. U školi Veruda stabla su se sadila u sklopu predmeta građanski odgoj i mali vrtlari. Čak jedan sat razrednika koji je izrazio želju i jako voli sudjelovati u radovima oko škole, bilo to farbanje, sadnja, gradnja, šta god. Evo Luka, danas drugačiji sat razrednika, da vidimo što vi zapravo danas ovdje radite. Danas sadimo za našu školu, sadimo božićna drvca koje su ljudi koristili za Božić i želimo tako ukrasiti našu školu da nam bude ljepše i tako. Evo, pomogli ste malo djelatnicima Herkulaneje, kako je bilo posaditi ova stabla? Pa nama je bilo zabavno, uvijek nam je smiješno jer mi smo isto i razred nestašan malo i uvijek se tako volimo izezati u takvim tim situacijama i nama je bilo zabavno isto i pomoći i lijepo nam je bilo. Čuli smo da ste vi razred koji zapravo uvijek kada treba pomoći i ovako nešto raditi, da se svi složite i svi pomognete. Pomognemo, da, volimo pomoći, isto tako profesorima isto pomažemo i ne znam, tako. Volimo biti. Jeste li zadovoljni kako je uređen ovaj okoliš škole?
Pa zadovoljni smo da još smo i na početku godine isto tamo farbali i pomagali domarima i to. I tako kao što ste rekli, volimo uvijek pomoći kad treba. Zašto misliš da je važno da posadimo stablo? Zato da imamo puno više kisika. Da li doma sadiš, dobro ne stablo, ali možda cvijeće ili nešto drugo? Da. Da, što? Imam palmu i ne znam kako se zove, mogu opisati da ima lišće u obliku srca. Voliš se brinuti o biljkama? Da. Da. A znaš li možda kako se razvrstava otpad, jeste li o tome učili? Da. Da. Što ide u koju kantu? Hoćeš li mi malo pomoći objasniti? Na primjer, u žutu, ako je raspodijeljeno da ide papir, u žutu može ići papir. Ako je za plavu raspodijeljeno karton, može ići karton, a u zelenu staklo, onda može ići staklo. Trudiš li se i doma razvrstavati otpad? Da. A što kada si u prirodi, pa kada imaš neki papirić, nema kante, kako onda s time? Onda ponesem doma i bacim u kantu. Što bi poručila velikima i djeci koji zagađuju okoliš? Preporučila bi im da paze na okoliš i da bace u koš za smeće. Hvala ti puno, super se cure, hvala! Lopatu u ruke primili su i učenici osnovne škole Vidikovac koji su u dvorište škole posadili 8 borova i 9 maslina. Lijepo je s obzirom da za Božić su bili maleni, oni koji ne mogu si to priuštiti si stave u mali kut i lako su to vratili tim ljudima koji ih održavaju i sad su to nama donirali. Jako lijep akcija. Da, nama je to lijepo, uređenje za školu i trebalo bi ovo još više izrasti i duže bi trebalo trajati. Filip i njegovi prijatelji imali su pune ruke posla jer pored što su djelatnicima Herkulaneje pomogli posaditi 8 borova, trebalo je posaditi i masline koje su prije mjesec dana ukradene upravo iz dvorišta škole na Vidikovcu. Zahvaljujući donaciji grada Pule u dvorište škole posađeno je 9 novih maslina. Čuli smo da su vam ovdje neke masline i ukradene, danas ste postavili nove. Što bi poručio onima koji kradu masline? Da to nije zabavno i da nije lijepo drugima. Sadimo masline, nadam se samo da vam neće opet neko ukrasti kao prvi put. Što misliš zašto je neko ukrao masline? A zato mu se sve servirao na tacnu da ne mora pratiti da on kupi ti masline. A, bile su mu vrlo dostupne? Da. Koliko je zapravo važno evo, da imate masline oko škole, koliko je to lijepo? Pa puno, jako lijepo izgleda da kada tako ima puno stupaca maslina i plus ima maslina za maslina ulje. Ova akcija je hvale vrijedna, potiče našu djecu na važnost sadnje stabala koja su zapravo pluća našega grada i zapravo kod njih tako razvijamo potrebu za ekološko razvijenu svijest razvijamo kod djece. U akciji je sudjelovalo više od 40 učenika i učenica osnovne škole Vidikovac koji su članovi ekopatrole kao i učenici koji sudjeluju u izvannastavnoj aktivnosti Mali prirodnjaci. Sudjelovanje u ovoj akciji za njih je bio poseban doživljaj. Mi smo se prijavili u sustav ekoškola, sad smo u procesu stjecanja statusa i imamo akcije ostale koje nam u ovom vrtu dolaze, a to nam je postavljanje visokih gredica u kojim će djeca onda uzgajati sezonsko povrće. Imamo akciju posadnje mediteranskog bilja, već smo jedan dio toga isto u suradnji sa Herkulaneom odradili i zaista ovaj dio koji nam je zaista velik i želimo ga oplemeniti. U ovoj akciji bili su obuhvaćene nekako više generacija i oni koji su iznajmili borove, pa zatim djeca koji su ih posadili. Čini se da je akcija vrlo uspješna. Kako ste vi zadovoljni, kako su ljudi to prihvatili? Izuzetno smo zadovoljni, odaziv je stvarno značajan, već od samog najma nekih pola borića je vraćeno. Tako da vjerujem da je ova druga polovica koja je zadržana vjerojatno već negdje zasađena. I sad od tih vraćenih borova, evo mi smo, odnosno smreka jelki, mi smo ih 50 zasadili ovdje na području Pule, na oko škola, vrtića, down centra, pa i centra za rehabilitaciju Veruda i nešto borića je podijeljeno u školama u okolnim općinama koje također Pula Herkulanea pokriva kao vršitelj usluge. U predškolskim ustanovama, odgojno-obrazovnim ustanovama podijeljeni su i komposteri.
Jesu, podijeljeni su komposteri, zadnji put kad smo bili na školi Veli Vrh, tamo su podijeljeni komposteri, evo i ovdje su podijeljeni komposteri. To je sve u cilju edukacije, nama je svima cilj da već od najmanjih, najmlađih generacija krenu učiti kako odgovorno postupati sa otpadom, odnosno kako da nešto ne bude otpad, dakle da ono što je moguće kompostirati, da se kompostira i tu dobijemo kompost koji je kasnije koristan u vrtu. Što se tiče odvajanja otpada, direktor Herkulaneje istaknuo je da još ima dosta prostora za napredak. Nismo dosegli onu stopu od 50% kada se prestaje plaćati naknada koja je propisana od strane države, s time da se može odvajati i više od tih 50%. Mi očekujemo da ćemo u idućih par godina dosegnuti tu kvotu, ali ono što je važno, važno je pogledati kako je bilo prošle godine, prije dvije godine, prije pet godina, a tu mi vidimo da je pomak značajan i da napredujemo. Građani nisu imali niti mogućnost ranije odvajati ono što zovemo smeđi spremnik, odnosno bio otpad, što smo započeli sa Štinjanom, Velim Vrhom pa Vidikovcem, Valdebekom u prošloj godini i gdje je podijeljeno 4000 spremnika. Ove godine ćemo podijeliti još dalje 1500 spremnika, isto tako i općina Fažana ide u nabavu spremnika, tako da kako se otvaraju mogućnosti i kako se građanima približava, da tako kažem, približava vratima mogućnost odvajanja, tako se podiže i stopa. U planu imamo i izgradnju još jednog novog reciklažnog dvorišta u Puli. Prošlih godina su upuštene u funkciju reciklažna dvorišta u Fažani i Marčani. Sve to doprinosi podizanju stope odvajanja. U vaše akcije redovito uključujete građane, pa evo što građani mogu dalje očekivati od vas što se tiče nekih akcija? Upravo smo zaključili ugovor i da tako kažem zatvorili ovaj konstrukciju, program s kojim idemo dalje u suradnji sa Zelenom Istrom, gdje će uz radionicu Ređepeto koja se nalazi u Rojcu, gdje ćemo imati razno razne radionice, imat ćemo isto tako i Reuse Festival tokom ljetnih mjeseci. Herkulaneja ove godine slavi 30 godina postojanja same Herkulaneje i tako da ćemo i u sklopu toga nešto oko Dana planete Zemlje ili tu u proljeće organizirati. Tako da imamo cijeli niz akcija. Ovih dana ćemo objaviti prve termine gdje će se naši korisnici, građani općenito moći javiti i prijaviti na radionice. Imaćemo i radionice po školama, onda međugeneracijske sa domovima za starije, tako da imamo cijeli niz radionica koje planiramo tokom godine. Hvala vam puno. Hvala vam. Uz direktora Herkulaneje i najavu novih akcija zaključujemo emisiju Zapadna strana. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri uz program TV Nove. Do gledanja.